I pozdrav ekipa, dobrodošli u još jedan video. Moram smisliti bolji intro. Danas sam se odlučio snimiti nešto malo drugačije nego ovi prethodni videi što su bili. Odnosno, samo da sidim i pričam o nečemu. To jest prvi je bio takav, da. I stavio sam anketu na Instagramu kada vidim jel želite gledati takav video. O čemu se radi, odlučio sam danas snimiti, mislim vidite po naslovu, logično. Kako se ja pripremam za ispite, kako se ja organiziram, da se stavim malo u kontekst. Danas je petak i sljedeći tjedan počinju ispiti, znači od ponedjeljka pa sljedeća dva tjedna. I uglavnom pokazat ću vam raspored koji ja napravim sebi ovako uvijek taj tjedan prije plus ta dva tjedna. Uglavnom da vam je lakše pratiti, sljedeća dva tjedna imam 6 ispita. Od čega je, ajmo reći, jedan lakši jer uvijek ćete imati neke predmete koji su ajmo reći, važniji i koji su teži i neke koji budu lakši. Do sad sam uvijek tako radio za sve pripreme do sad, nije da sam ih puno imao za kolokvij jer sam tek druga godina, ali uglavnom do sad se uspostavilo to dobrim. Za početak, ja sam više onaj tip koji radi sve kontinuirano, pokušavam kroz cijeli semestar pratiti šta više i biti u toku s gradivom, ali naravno da se zaleti, pogotovo sad kako je sve online, kako ti ništa nije obavezno, znači ovako tjedan, dva prije ostane dosta predavanja za pogledat, tako mi se desilo recimo sada, ali nema veze, znači da si napravim baš raspored na temelju toga šta mi je točno sve ostalo. Taj tjedan prije mi još uvijek imamo predavanja, tako da ubacim ta predavanja koja su trenutna, plus još neka koja kasnije, plus još počinjem lagano priprema baš od početka, recimo nekako ponavljanje. Znači za svaki predmet koji ima, recimo da su to 5 glavnih ispita, ja imam barem 2 ili 3 kao session, ajmo reći 2 ili 3 dijela kad učim taj predmet. Uglavnom zadnja 2 dana idealno je kao jedan dio, drugi dio je par dana prije toga. To sam gledao čak po nekim istraživanjima kao da je najbolji razmak između dva učenja, ako imaš tipa 2 tjedna, da je najbolji razmak nekih 3 do 4 dana. Tako da meni je idealno ako uspijem iskombinirati za svaki predmet da ima recimo 3 dijela za učit. Sad ću vam uglavnom pokazati taj moj raspored koji je napravljen uvijek za tjedan prije. I na kraju ću još reći samo par savjeta i dan prije šta radim. Pitate zašto sve ovo radim na papiru, a ne na mobitelu ili na laptopu gdje mi je puno zgodnije da ima već gotove kalendare i slično. Pa ja sam više ovaj tip koji voli sve staviti na papir, pa tako i ovo, jer mi je prva stvar lakše mi je pratiti tako i zalipim ga negdje odmah kraj sebe. Da gledam u to da mi se lakše uvijek orijentira, da znam di sam šta sam. A osim toga, laptop i mobitel mi često odvuku pažnju i onda ako krene nešto gledat, tipa gledat na mobitelu raspored koji mi je danas, onda postoji velika vjerojatnost da ću završiti na Instagramu ili na TikToku gledajući nešto što mi tad nije bitno i što mi tad stvarno ne triba u životu. Dobro, sad sam zapisao ove stvari što se tiče ispita, provjera i predavanja koja ima. Na predavanja su mi ovaj tu tjedan. To odradim ujutro, znači uglavnom to bude od 8 do podne i onda dalje ide učenje, odnosno vam reći priprema, kako sam to ovdje nazva. Prvi ispit je u ponedjeljak, to je VIS. Znači meni je VIS najteži, tako da znači u biti moraš znati koji ti je najteži i onda za njega uzmeš normalno više dana. Osim toga, kao bilo bi idealno više puta da ga možeš učiti. Znači za VIS imam ukupno, evo stavit ću ovako brojke, za VIS imam ukupno 4 dana kad ga učim. Ponavljam, to mi je, bar meni, je ovdje znači najteži, zahtjeva mi najviše vremena i za njega se pripremam 3 dana prije ispita, s tim da prije ispita dan je uvijek mi je gotovo isti. To ću na kraju još malo reći općenito kao šta sve radim. Kao ide rekapitulacija svega, odnosno gledam cijelo gradivo ili prođem kroz skriptu. Onda u subota i petak su biti rješavanje starih ispita. I što se tiče ovoga krajnjega dijela, uglavnom to bude rješavanje starih ispita. Naučio sam da mi je tako najefikasnije. A što se tiče visa prije toga, obavezno napravim ovdje pauzu između kraja neke druge predmete. Ovaj
utorak je već dan kad bi treba završiti kao cijelo gradivo i pomalo početi vježbati. Napisao sam sva predavanja, znači da završim sva predavanja. Sljedeći ispit koji je arhitektura računala, ista stvar u biti, znači dan prije uvijek isto rekapitulacija plus rješanje ispita. Između toga je znači pauza kad ne radi novče taj predmet i ovdje znači je srida kad vježban i privodim u biti kraju sva ta predavanja i onda još malo vježban. To je u biti to napisano sve. Sljedeći ispit ide ASP, opet ista stvar, znači krene vamo, njega radim ovdje u ponedjeljak, to je prvi put. Ovo je drugi put, ovdje je treći put, tako da znači za svaki ispit uzmem znači 3 ili 4 dana i za ovaj zadnji, znači za inženjersku ekonomiku, dan prije učin, znači za njega koliko god mogu. To je to, znači za svaki ispit nekih 3 ili 4 dana, uglavnom je kao da za svaki predmet radim u dijelovima, znači odnosno da radim 2 ili 3 dana prije ispita plus još prije toga, ali da između toga bude neka pauza. Dobro, neka sti zabruja. Jer sam naučio da mi uglavnom kad idem sve učiti od jedan put, da mi ne ostane toliko toga u glavi kad ponovi nešto više puta. I sad sljedeća stvar, rekao sam se nadoveza za par savjeta, u biti ću reći šta ja to dan prije radim. Pa evo recimo prvi savjet što sam spominjao već je dan prije riješiti ispit, ali riješiti baš ispit tako da se ograniči s vremenom, sutra dan znaš koliko ti ispit traje, to mi pomogne dosta da mi da neki dojam o vremenu, zna biti nekad da ti fali vremena i onda ti samo bude stres koji ti nije potreban. A druga stvar je nešto što meni dosta bitno i što mi je dosta pomoglo, a to je na spavat se. Znači, bitno mi je spavat minimalno 6 sati, idealno je nekih 8, jer shvatio sam po sebi, događalo mi se dosta to u srednjoj, da sam učio cijelu noć, onda sutra dan išao u školu i shvatio sam da to stvarno nema smisla jer ne zapamtim toliko i onda sutra dan kad dođem na ispit samo mi je previše toga u glavi i jednostavno kad ti učiš dan prije, kad učiš toliko i kad se ne naspavaš, jednostavno mozak ne može uopće podnijeti toliko informacije. I neki treći savjet bi bio dosta u biti općenit i logičan, a to je ono da makneš od sebe neke stvari koje ti tad nisu bitne, a prvenstveno misli na neke stvari na kojima gubiš vremena poput Instagrama, YouTube-a, TikToka. Znači probaj to izbjegavati šta više, znaš i sam da si kratak s vremenom i da trijaš ono svaku sekundu iskoristiti, barem eto ta 2 tjedna stisni i probaj izbaciti šta više možeš takve neke nebitne stvari, ali nemoj izbaciti pa trening. To je znači druga stvar, trening mi stvarno puno pomogne ono da odmori mozak, da oladim glavu ili neka šetnja na večer, također druženje s ljudima je nešto što mi je dosta bitno u tom periodu da ne bi izgorio. Sad lipo ovako kad napravim ovaj tu raspored, zalipim ga ovako negdje ovdje na zid i onda uvijek imam u glavi to, ali također kad radite ta raspored nemojte misliti da će te moći sad taj pratiti raspored ono baš idealno, baš onako kako ste napisali. Logično da će se neka zaleti dan, jedan kad nećeš biti baš dobre volje. I uglavnom, eto, to bi bilo to. Nadam se da sam vam ovom videu uspio približiti barem kako se to ja pripremam. Tako da, eto ga, u komentarima možete napisati ako imate neki video, neku ideju koje bi željeli da snimim, ako ne, onda ću ja smisliti nešto svoje, ok, dobro. I hvala vam puno što ste gledali i ljubi vas Mateo, vidimo se u sljedećem videu.